Ja sam Demirela, a ovo je moje svjedočanstvo. Kada je moj sin Leo imao 2,5 godine, još uvijek nije znao govoriti. Kao majka, to me duboko boljelo i plašilo. Leo je sve razumio, svaku riječ, svaki pogled, ali iz njegovih usta nije izlazio glas. Znao je samo reći mama i prstom pokazivati u usta kada bi bio gladan ili žedan. U mom srcu bio je osjećaj kao da nešto stoji na putu, kao neka nevidljiva blokada. Svaki dan sam se pitala hoće li ikad progovoriti, jesam li negdje pogriješila, nešto propustila. Zbog te brige otišla sam i logopedu, tražeći odgovor, tražeći nadu. Iako sam pokušavala biti jaka, u meni je rasla velika tuga i strah. Sam Bog zna koliko sam noći provela moleći i plačući za svojim djetetom. U tom teškom razdoblju ispričala sam kolegi Šimunu sve što me mučilo. Saslušao me sa vjerom i mirom. I tad mi je dao neku snagu. Dao mi je pomazanu tkaninu i rekao je: stavi ovo ispod Leovog jastuka i vjeruj. Poslušala sam. Stavila sam tu tkaninu ispod njegovog jastuka i predala sve Isusu. Nisam imala drugog nego da vjerujem. A ta vjera je baš bila ono snažna. Nekoliko dana kasnije dogodio se trenutak koji nikad neću zaboraviti. Leo me pogledao i rekao je jedno jutro: mama, ja sam gladan. U tom trenutku vrijeme je stalo. Suze su mi same krenule. Srce mi je gorilo od sreće, nevjerice i zahvalnosti. To nisu bile samo riječi. Tako sam ja to zaključila. To je bio dokaz da Bog čuje molitve majke. Već sljedećih nekoliko dana je počeo ponavljati riječi. Dan po dan, korak po korak, njegov govor je rasao. Svaki novi dan je bio čudo. Svaki dan je bila radost. Danas moj Leo ima 4 godine. Pjeva pjesmice, slaže riječi, slaže rečenice, priča bez straha, priča bez blokada. Ovo nije slučajnost. Ovo je baš Božje djelo. Iz dubine srca sam zahvalna Šimunu i Ivani koji su se udjelovali u molitvi za mog sina. Ali najviše zahvaljujem Isusu Kristu. On je liječnik. On je nada. I on nikoga ne ostavlja bez vjere. Evo, ovo je moje svjedočanstvo.